I pozdrav ekipa i dobrodošli u novi video. U današnjem videu ponovo igramo naše Minecraft PMK preživljavanje. I da, znači, evo nas ponovo u novoj epizodi Minecrafta i klasika. Čim ja uđem ovdje da snimam epizodu za ovaj Minecraft serijal, uvijek krene padat noć. Kao što možete vidjeti u odnosu na zadnju epizodu, vratio sam se ovdje u bazu i iz razloga što ćemo napokon danas raditi, tj. Nećemo raditi ništa novo, već ćemo dovršavati nešto što je već napravljeno. A ono što ćemo dovršavati je naša spawn kuća. Već je prošlo jedno, pa skoro sigurno godinu dana, mislim da je negdje početkom 4. mjeseca izašla, to je bila druga epizoda ovog serijala prije godinu dana i od tada tu kuću nisam dovršavao, a imaju onaj glavni kat nisam dovršio iznutra da bude malo onako uređen. I izvana također jedan detalj fali, tako da ajmo mi sada ovdje napraviti neke stvarčice koje će mi trebati. Tako da možemo fino lijepo otići onda i urediti tu našu spawn kuću. Prvo ću napraviti nekoliko deep slate stepenica, mislim da će 4 biti dovoljno. Iz razloga što želim, jer sam koristio tamo deep slate i htio bi na par mjesta malo deep slate iskoristiti. Oak imam već sa sobom, tako da mi oak ne treba. Uzet ću nešto sprusa, s time da ćemo definitivno napraviti nekoliko sprus stepenica. 12 sprus stepenica će biti dovoljno i ajmo napraviti nešto s lebova. E sada, glavno pitanje, da li ja imam šta praznih knjiga ili koža? E, imamo koža, što je super. Iz razloga što bi trebao napraviti i nekoliko bookshelfova. Samo pitanje sada, di je meni ono trstika? Evo je trstika. Ok, napravio sam 4 bookshelfa, mislim da će to biti sasvim dovoljno, samo da ja ovdje postavim sve ove nepotrebne sada stvarčice koje imam. Uz same knjige također bih htio napraviti i nešto slika, tako da to je sljedeća stvar koju idem napraviti. Iskreno mislim da će 4 slike biti dovoljne što sam napravio, tako da to je to. Ovi pumpkini, to mi trenutno ne treba, to je bilo što smo radili goleme u prošloj epizodi. To jest, to će trebati, ali za neki budući dio sada trenutno nam ne treba. Da li mi još šta treba? Mogli bi uzeti nešto ovog cvijeća, to, pa možda posaditi zapravo, to je isto, ja mislim, nešto što bi mogli napraviti, da imamo kao nešto, i mogli bi uzeti nešto lišća. A mislim da je sada to dosta stvari što smo ovdje uzeli, tako da možemo se zaputiti. Ok, krivu tipku sam stisko. Možemo se zaputiti put spona. Nećemo ovako brodom, kad možemo ovako fino lijepo odmah doletiti. A evo ga, ta naša predivna spawn kuća. Ne mogu vjerovati da se već bliži godinu dana ovog serijala. Mislim da, ako se ne varam, neki početak 4. mjeseca, čisti početak je kako smo započeli ovo. Stvarno mi je nekak vrijeme relativno brzo prošlo što se tiče ovog serijala. Ali dobro, uglavnom, kao što znamo, do nedavno nam je ovdje tu živio naš konjić. A onda smo ga mi odlučili fino lijepo ovdje preseliti, tako da nek taj konjić fino lijepo bude ovdje. I ajmo se mi sada baciti malo ovdje na uređivanje. Prva stvar koju sam htio je uzeti ove stepenice i postaviti ih ovako. I onda bi tu mogli ubaciti ovo, da tu budu kao ovako neke police, ajmo to tako reći. Zatim bi mogli uzeti bookshelf koji bi mogao stajati tako. I onda imam još ovih slebova, super. Jer te slebove bi onda mogli možda ovako kao neke police dodatno još napraviti. Tako je, to mi se sviđa, to mi se sviđa. Ove deep slate stepenice sam mislio nešto tipa ovako da se ubaci.
nešto. Tek toliko. I možda... šta bi još mogli tu napraviti? Možda armor standovi ne bi... Ovako, dva armor standa bi ovdje lijepo pasala kad razmislim, ali dobro. Gdje su mi još ove stolice? Ovdje bih htio napraviti ispred ovog kamina. Ovako kao dvije stolice koje ovako stoje, to jest stolica će biti ovako ovdje. Tako, tu su kao dvije stolice koje će ovako stajati. I možda bi ovdje mogli staviti recimo... Pa ovdje ovako nešto. Može, to mi se sviđa. I možda bi zapravo mogli jednu stolicu također ovako ovdje postaviti. Tako je, to mi se sviđa. Samo što trebam sada napraviti spruce trapdoorove koje nisam napravio. Tako, imamo 6 spruce trapdoorova. Spruce trapdoorovi... zapravo, sad sam napravio veliku grešku, nisam trebao napraviti spruce trapdoorove, trebao sam napraviti spruce znakove. Ali dobro, ne bu nam višak toga zasmeto. Uglavnom postavit ćemo ovako. Tak, i taman još sa ove strane. Okej, ovo mi se sada sviđa. Di mi je oak? Oak bi možda mogli ovako iskoristiti da ovdje stoji kao za drva, za ovu peć. To mi se sviđa. A slike sam mislio postaviti... Da li želim veliku sliku? Pa i ne baš. Možda tak. Ili želim dvije... Zapravo, htio bi ne veliku. Okej. Iritiraš me. Može. Ne sviđa mi se baš direktno koja je slika, ali može proć. I ajmo jednu tu. Koje su opće varijacije? Okej, mislim da su samo, okej, mogu te dvije tu. Ovdje imamo ovu i možda bi onda mogli tako. A, sviđa mi se, može proć. E sada, da vidim samo jednu stvar. Da li ja ovdje možda imam šta cigle? Nemam cigle, ali imam grindstone koji će mi trebati, što je super. Ništa, ekipa, idem sada baciti malo na skupljanje cigle jer mi treba par stvari, to jest treba mi cigla za par stvari, tako da idem ja ovdje tu gore odspavat i idem nam ja skupiti fino lijepo cigle. Okej, ekipa, evo vraćam se, bio sam napravio odmah flower potove van kamere. Uglavnom, htio bi recimo ovdje jedan ovdje i možda jedan ovdje. Da, mislim da zapravo mogli bi ovdje na sva tri stavit. Tu bi možda mogli tipa ovo drveće posadit. Znači da drveće kao stoji tu. Ovaj bi mogao... ovo zapravo ni ne stane ovdje. Šteta, onda ćemo... Onda ću napraviti ovako zamjenu. Ovdje neki ispred kuće. Zapravo, im je sad ovaj cvijet. Njega ću postaviti zapravo ovako ovdje odmah pokraj kuće da mi raste. Kao pred ulaz. Čak mi se i sviđa. Onda ćemo... koje opće cvjetove imam? Jel ovaj cvijet opće može u teglu? I ovaj cvijet ne mre u teglu. Onda ćemo ovog ovdje... Ovaj žuti ćemo također postaviti ovako. I ajmo uzeti ova dva onda cvijeta koja imamo ovdje. Pa ćemo to onda posaditi ovdje. Ovdje može ići žuti. A i ovdje neka ide ovaj cvijet. Eto, malo onako zašarenilo. E sada. Prvo sam zaboravio da vidim da li ovdje imam ovaj andesite. Ovdje je deep slate. Jer imam stone. Normalno da nemam stone. Ali nemam na sebi cobblestona. Super. Šta sam još htio uglavnom ovdje napraviti? Di su meni zapravo oni... Spruce trapdoorovi su ovdje. Zapravo to i nije loša stvar kaj sam napravio. Jer i to će mi trebati ako ja imam zemlje sa sobom. Koje također nemam. Pa šta sam sve potrošio na put ovdje. Ali imam ovdje šta zemlje. Ne da mi se opet do baze.
A mi ovdje nemamo ni zemlje. Pa dobro, idem onda ja skoknut do baze po par još stvari, pa se onda vratim kada... Zapravo, prva stvar da ovdje tu provjerimo ove chestove, možda kojim slučajem imaju zemlju. Neću ovdje tu kopati jer ovdje tu mi zapravo treba... Ja sam ovdje imao ciglu cijelo vrijeme. A ja sam išao kopati, tražiti, izgubio jedno dobrih 15 minuta sada malo prije. Baš lijepo. Baš lijepo. Ovdje imamo smoothstone. To je dobra stvar. To ćemo uzeti 3 komada jer će nam trebati za slebove. Ne moramo to ići raditi. Ovdje čak imamo i tepihe. Čovječe, pa što nisam ovdje tu prije pogledao, pa ovdje imam stvari na bacanje. Ali nemam... imam i zemlje. Taman. Taman ovdje mogu ovako postaviti zemlju. I ovdje tu mogu postaviti kao da je ovo... drvo, ajmo to tako reći. I možda bi mogli to ovdje tu negdje još postaviti. Možda ovdje na vrata. Što da ne. Jezda, ne znam kako će to izgledat, ali ajmo vidjet. Pa izgleda solidno. Donekle. Možda bi zapravo ovdje... ovdje mogli napraviti zapravo malu zamjenu. Mislim da sam ovdje vidio da imamo komposter. Da li ima... Ima komposter, super. I imamo ovih sjemenki. Uzet ću sjemenke. Pa ću sjemenke nabacati unutra da dobijemo ono kao uzorak zemlje, ajmo to tako reći. Tako da izgleda da lišće stoji na zemlji. Tako, to je dovoljno. Možda trebam naći još jedan list pa dodati još tu gore jedan list. Što se tiče tepiha, nije baš boja koju sam htio, ali može poslužiti u svakom slučaju. Recimo ovako nekakav tepih bi mogli ovdje postaviti. I recimo ovdje tu također bi mogli jedan tepih. Mislim da još tih vuna imam ovdje tu gore. Zapravo ne, ima tu dole u čestu, tako da idem napraviti još par ovih tepiha. Tako. Boja žuta mi se baš ne uklapa pretjerano, ali kad već imamo te vune da to iskoristim. I ovo mi sad već onako puno ljepše izgleda i čak bi mogao reći da je ovo donekle gotovo. Jedino nam preostaje možda još jedna ovdje stvar za napraviti, samo da ja ispraznim malo inventory. Evo, napravio sam stvari koje nam trebaju, znači ovdje u ovaj čošak bi još ostavio recimo ovako bačve. Znači ovdje kao da je još mali dodatni storage, ajmo reći da nije, da je onako popunjen prostor. Zapravo čak ne bi ovdje, nego bi postavio ovako. I onda još imam 3 lanterna koja sam bio ponio. Jednog bi mogao postaviti ovdje. Jednog sam mislio ovako ovdje. I jednog sam čak mislio još dodatno ovako ovdje na policu. Čisto malo onako. Imam ovdje jednog na plafonu. Tako da, da, čisto ono da dobijemo malo još dodatnog osvjetljenja. I sad mi se ova kuća sviđa. Još bi jedino dodatno napravio kad napravim farmu pčela u narednoj epizodi, jer imam uskoro u planu napraviti farmu pčela ovdje, ili ovdje na sponu ili u svojoj bazi, da napravim ove, kako se zovu, svijeće, tako pa bi možda još tu gore iznad kamina i ovdje tu na par mjesta dodao svijeće, ali što se tiče ove unutrašnjosti, sada je to gotovo. Sada nam preostaje samo još jedna stvar. Zapravo sad vidim da mi je ovdje još ostao jedna stvar koju sam htio postaviti, a to je zvono koje sam htio da stoji ovako ovdje. Čisto ono, zašto da ne. I vidim da pada mrak, tako da ajmo mi prvo brzinski odspavat. A stvar koja je još ostala za napraviti, vrlo vjerojatno ljudi možda koji se sjećaju kada sam radio ovu kuću prije godinu dana, koji je od prvog dana pratio ovaj serijal. Rekao sam da na ovoj kuli će biti također nešto izgrađeno. E pa to je sada napokon vrijeme da se izgradi. A to je poluga za podizanje tereta. Ovdje tu je nažalost ova rupa, kao što možete vidjeti. Ovo tu je sve bila rupa, rudnik. Mislim da se ovdje tu, kao što možete vidjeti, može se popest. Ali kad smo resetali čankove
To se je promijenilo, tako da da. Uglavnom, plan koji je bio je da odavdje četiri bloka, sad bi ja mogao zapravo se ovako, scaffolding, ajmo za sad ovo maknut, kam ideš u zrak, ok, tako, znači četiri bloka ide tako, onda će ovdje ići grindstone, koji nećemo orijentirati tak, već tak, tako, i onda idu chainovi tako dolje, ali to ćemo, te chainove ćemo ostaviti za kraj. Ajmo sada prvo napraviti ovo. Ovaj scaffolding mene uvijek ubija u pojam kad ga moram koristiti, ja ga nemam pojma koristiti ni za što. Trebam postaviti... trebam postaviti, da. Zapravo, zašto se ne poprem ovdje na gredu? Jednostavnije mi je. Tak. Tak. I ovdje imam jedan ovaj slab, mi treba, jest da nije onaj koji treba, ali za sad može biti on tu. I da li možda imam, nemam gumbek, dobro, nema veze. Ali uglavnom, to je to. Sada bi mogao se ovako ovdje spustiti možda. I nisam dovoljno visok odavdje, tako da moram se još ovdje popest. Spustit ćemo do ovako ovdje, iskreno mislim da je to dovoljna visina. I onda ćemo napraviti ovako platformu koja služi za teret. Trenutno nisam postavio nikakav teret tu gore, ali to također može biti u budućnosti neka stvar koja se može dodati, ali to uglavnom služi za skupljanje tereta. Trenutno je ova štala napravljena tu, tako da ona malo smeta, ali definitivno ovo sada izgleda gotovo i napokon je spawn kuća gotova. Osim jedne stvari što sam još zaboravio, koji je obično. Napravit ću tri ova armor standa, neka stoje ovako ovdje, pa ćemo u budućnosti dodati neke stvarčice na njih, ali sada je uglavnom to gotovo. Kao što možemo vidjeti, kuća je napokon do kraja uređena. Kažem, još ima jedan sitan detalj, te svijeće bi također volio dodati, pogotovo tu na vrhu ovog kamina, jer to daje onako lijepi ugođaj. Ali drago mi je da smo napokon ovaj projekat završili, jer vidio sam da se bliži godinu dana i stalno sam govorio da ćemo to doći završiti. I nikako i nikako da sam došao završiti, pa eto, zato sam sada to odlučio napraviti. Ali uglavnom, ja bi sada s ovime ovu epizodu priveo kraju. Na kraju sam mislio da će ovo biti kratka epizoda, ali ja koji obično sam od jednostavne stvari razdužio da ovo traje malo predugo, ali dobro, šta je tu je. Uglavnom, ovdje ćemo završiti ovu epizodu. Nadam se da ste uživali u njoj, ako jeste ostavite like, ako niste slobodno dislike. Komentirajte videe, šerajte videe, pretplatite se na kanal ako još uvijek niste, uživate u kontentu koji ja radim i Rampaginio na ovom kanalu. A mi se vidimo u sljedećem videu, a do tada, doviđenja.